Hvala Isus i Marija, ugodavan dan s gospodinom i u gospodinu želim. Evo lijep sunčan dan, srijeda, Bogu hvala. Postavio sam pitanje kako pobijediti zlo, pa mislim da svatko od nas zna kako ga pobijediti. Samo je pitanje želimo li ga pobijediti i želimo li se boriti protiv njega. Kako ga pobijediti? Pa jednostavno, ovo govorim i sebi i tebi i ovo će smetati samo onome koji ne želi da se zlo pobijedi. Ja ću nastaviti, početi, a vi nastavite ono čega se ja ne sjetim. Recimo, najprije da prestanemo, brate, biti podmukli, da prestanemo biti neiskreni, da prestanemo biti ljudi podrugljivi, koji se svakom rugaju, samo su oni ko nešto opci. Da prestanemo biti oni koji otimaju tuđe, da prestanemo biti oni koji se posmjehuju drugima, rugaju se. Da prestanemo biti šefovi drugima, zapovjednici drugima, ne uvažavajući nikoga i tražeći da svatko nas uvažava. Da prestanemo biti lopovi, da pokušamo razumiti, shvatiti drugoga i prihvatiti drugoga kao dostojnoga. Jer svi smo mi originali Božji. Sve je nas Bog stvorio na svoju sliku i svaki čovjek zavrjeđuje da bude poštivan i uvažavan. I onda dakle da prestanu postojati ljudi koji ne uvažavaju nikoga osim sebe. Da prestanu postojati ljudi koji, kako bi rekao, sebi umisle da su Bogom dani za sve i tako dalje. Dakle, jednostavno da postanemo ljudi i da odbacimo od sebe svaku vrstu onoga šta ne valja. A šta ne valja? Ne valja klevetanje, ne valja ruganje drugima, ne valja omalovažavanje drugih, ne valja cinizam. Opet, evo, ponovimo, vratimo se na ono što je najgore kod nas, ta dvoličnost, podmuklost, pretvaranje, fiškaluk, taj nekakav, diplomacija ta nekakva, sve je to demonsko. Trebamo odbaciti demonsko, a obuj se u novo čovjeka, što naš spasitelj Isus kaže. Obuj se u božansko, pa biti ljudi na svome mjestu, biti ljudi od riječi, biti ljudi koji poštivaju svakog čovjeka, biti ljudi koji sve daju o sebe da bi razumjeli drugoga po onome. Znate vi, kad se kaže, ako hoćeš nešto o meni reći, obuci se u moje cipele, pa onda govori. Jer treba, dakle, ući u život drugoga da bi ga mogao shvatiti i razumjeti. Ali kada čovjek samo nosi svoje cipele i želi da svatko razumi i slavi njega i časti njega, odmah vidite da je tu onaj sami s početka zlo od iskona koje želi s Bogom se izjednačiti, sebe Bogom pravi, a sve druge kao eto. Nebitni su, nevrijedni, ne postoje. Mi imamo ljude koji takvu sebi ulogu sami dosude i onda iz toga djeluju za demona i demonski. I dok god takvi postoje, zlo ne može biti svladano u ovom svijetu. Ali zato mi očekujemo ono Isu ponovni dolazak, kad će on prosvjetliti svakog čovjeka da vidi, da shvati što radi, što čini, kad će u pravom svjetlu sebe vidjeti svoja djela i onda ako se postidi i obrati, imat ćemo brata, imat ćemo čovjeka, a ako se ne postidi nego još se počne ponositi tom svojom pokvarenošću i tim svojim pokvarenim uspjesima, a ima ih, jel de, koji se još diče kako su uspjeli nekoga prevariti na Samarit. Dakle, to je njihovo pri njima. Oni se diče s onim s čim se, čega se pošten čovjek stidi. Kako rekoh, ja sam samo počeo, a vi nastavite. Nek vas sve blagoslovi, čuva sve mogući Bog, Otac, Sin, i Duh Sveti. Amen. Slava svesilnom Bogu u vjekove. Slava mu.